nas, cijenjeni gledatelji, posljednja utakmica turnira Basket for Kids u Pazinu. Sastaju se Stoja iz Pule i Kastav. I jedna i druga momčad su dobile po dvije utakmice u skupini. Kastav je dobio Pazin 37-33 i Crikvenicu 41-35. Dok je Stoja bila vrlo uvjerljiva u svojoj skupini, 53-33 protiv Pule. I kontra Kostrene 62-33, nekako prije ovog turnira se očekivalo da će Stoja i Pazin igrati finale, ali eto, domaćini su izgubili tu ključnu utakmicu, iako su, recimo, dobili Crikvenicu s 50-18, dakle 32 razlike, a Kastav je tek sa 6 poena bio bolji od Crikvenice. 2-2 je rezultat, u bijelim dresovima je Stoja, u crvenim Kastav. Za Kastav igraju s brojem 5 Daniel Zuzić, zatim 6 Patrik Tičak, 7 Luka Nekić, 8 Bruno Delpin, 10 Luka Pustahija, 11 Erik Randić, 12 David Stojanović, 14 Sandro Gržinić i 15 Jakov Belavić, trener Rusmir Stevica. Što se Stoje tiče, broj 4 Petar Ivančić, Frane Pekica, broj 5, 6 Roko Cetina, 7 Noel Brejčić, s brojem 8 je Fran Čakarić, broj 9 Vito Mlatac, 10 Marin Rosanda, 11 Diego Sošić, 12 Andrej Kalinić, 13 Pino Cukerić, 14 Jan Babin i s brojem 15 Martin Banko. Trener je Damir Pavletić, pomoćni trener Kristijan Ivančić. 7-2 je za Stoju. Tko će se pridružiti Zadru, Zagrebu i vrijednosticama Osijek na završnom turniru za Hrvatsku? 25. ožujka igraće se u Zagrebu u dvorani u Dubravi. Vodi Stoja. Odlična akcija Puljana, ali nema koša. Točno 3 minute su protekle, 7-2 ima Stoja, nema više, 7-4, točan je Bruno Delpin, ali ide kontra, dva slobodna bacanja je zaradio Marin Rosanda. Što se Stoje tiče, sedmorica igrača su rođena 2006. godište, petorica 2005. Ovo je turnir za djecu do 13 godina. Dva slobodna bacanja na drugoj strani. Imaće Daniel Zuzić. Marina Rosandu.
sredina prve četvrtine, mijenjaju se petorke. Turnir Istra i Kvarnera, šest momčadi. Na prethodna tri u Hrvatskoj su bile po četiri momčadi. To je Vito Mlatac. Mlatac. Košina će Mlatac i dodati slobodno bacanje. Osobna greška Bruno Delpin. Već su plus od šest koševa Puljani. Evo i sedam. Nekić. Ima li koša? Nema. Promašio je Gržinić. Ostaje za crvene, za Kasta. Kontra, prekrša nema, ni koša, promašio je Babin. Čakarić. Lopta mu je pala u ruke i Franje to realizirao bez problema. Već 11 koševa prednosti za Stoju. Dva slobodna bacanja za Luku Nekića. Jedno nerealizirano slobodno bacanje za Kastav. Osobna greška Brune Delpina. Krasno odigrano, bravo. Bruno Delpin. I nakon napadačkog skoka zabio je Frane Perica. Čakarić, Fran Čakarić, 19-8. Lopta za Stoju, 38 sekundi do kraja prve četvrtine.
koš. Točan je Sandro Grženić. Čakarić. 3-2. Ipak za 2 koša. 21-10. To će biti rezultat prve četvrtine. Vodištova prvo uvjerljivo. Sve spremno za početak druge četvrtine nakon uvodnih 8 minuta. Potpuna dominacija Stoje na plus 11 u 21-10. Ništa od koša, bilo je tu i koraka Brune Delfina. Pokušaj sad 3 poena Dijega Sošića. Sošić kod lopte i ništa od obraćaja Martina Banka. Ovdje je prekršaj. Lopta za Bijele, za Stoju. 2 slobodna bacanja. Petar Ivančić. Final Four za Hrvatsku. Biće vrlo zanimljivo u nedjelju 25.3. u Dubravi. Luka Pustakija ima 2 slobodna bacanja. Koš, 11 Kastav, 21 Stoja, koja je bez koša u drugoj četvrtini. To promašiti. Trebali su doći na minus 7, morali crveni. Ovako kontra, ništa od koša. Evo prilike za Pustakiju. 2 slobodna bacanja. Ovo je čisti prekršaj Pina Cukerića. Točan Pustakija. Ovo
bacanja za Dijega Sošića. Ništa. Sošić ni drugu loptu nije pospremio u koš, ali je tu Martin Banko, plus 9 Stoja. Loše dodavanje Banko. Druga četvrtina, mijenjaju se petorke, sredina druge četvrtine. Delpin. Ide Delpin, malo je nedostalo da pogodi koš iz dosta teške situacije. Četiri dva je rezultat za Kastav u drugoj četvrtini. U prvoj je Stoja zabila 21 poen, primila 10. Bježi lopta Krženicu. Time out. Minute, 17 sekundi do kraja druge četvrtine, plus 9 Stoja i napad. Vito Mlatac je na kraju došao do lopte, pa asistirao Pekici. Frane Pekica, dva slobodna bacanja. Prva lopta dobra. Druga nije. Randića, na minus 8 je Kastav, puno još do kraja, treća cijela i četvrta četvrtina i minuta druge. Dva slobodna bacanja, izborio je Vito Mlatac, dječak rođen 2006. Koš. Thank you.
40 sekundi je ostalo još u ovom prvom poluvremenu. Napadački skok Belavića, može li se jako označi. Može za Delpina koji nije zavio. Jan Babin, broj 14, gubi loptu. Prekršaj je, mislim, Pekice. Deset, devet sekundi, još šest. Mora neko uputiti loptu na koš, a taj će biti Randić, ali nije ništa bilo. Nije to bilo dobro u zadnjoj sekundi. Promašaj 26-16 vodi Stoja. Počela je treća četvrtina, da vidimo može li se približiti sastav Rusmira Stevice. Dva slobodna bacanja. Prvo je promašio Erik Randić. S minus 11 je Kastav uspio doći na minus 7. Imao i dva napada, mislim, koja nije uspio realizirati. Stalo od svojih igrača. Stevica Rusmir traži da budu agresivni u obrani i da se ne predaju do kraja, bez obzira na zaostatak koji nije preveliki, pogotovo nakon što je Randić ubacio ovu loptu. 19, Kastav 26, Stoja. Ivančić, brojem 7, Brešić, odnosno Brejčić. Zuzića. Dakle, samo pet koševa u drugoj četvrtini je postigla Stoja, ali primili su šest. 21-10 je bilo nakon prvih 8 minuta za Bijele i za Stoju. Ne pogađa zicer Martin Banko. Randić ide do kraja, 26-21. Bravo za Erika Randića. 5-0 u trećoj četvrtini. Ivančić vratio loptu. Banko imali trice, nema sreće. Ivančić ništa od koša. Luka Pustahija. Pustahija, kraj. Krasno je to izvali zicer, ne pogađa Luka. Delpin je baš išao na silu, dobro ovaj trener. Kastva, ne trebamo to ići na silu. Pet minuta, ostalo do kraja treće četvrtine. 5-0. Vodi Kastav, ukupno 26-21 za Stoju. Pustahija.
Eustahija. Ima talenta Lukan, u dvojbi nema, ali sada ipak malo pretjera. Koš, krasna akcija Frane Pekića, plus 9. Dječaci iz Pule. Trener za završnicu treće četvrtine. Veće prednosti za Stoju. To je njihova serija 7-0, bilo je 26-21, sada je 33-21. Lijepa akcija. Promašio je Mlatac, lopta će biti za Kastav. Posljednje dvije minute, treće četvrtine. Mlatac, 35-21, čini se da ovdje Stoja rješava pitanje pobjednika. Velika je to sada serija 9-0, moguće 10-0. Još jednom točan, plus 16 za Stoju, koja će osvojiti ovaj turnir u Pazilu, 3 pobjede i zaslužili su da odu na Final Four Basket for Kids za Hrvatsku. Uskoro ih čekaju dvoboj sa Zadrom, Zagrebom i vrijednosnicama Osijek. Treće zabija Roko Cetina, 39-23, zapravo samo u toj drugoj četvrtini i u samom startu treće Stoja nije igrala kvalitetno. Realno najkvalitetnija su momčad na ovom turniru za Istru i Kvarner. Prekršaj Martin Banko. Do kraja trećeg perioda još 12 sekundi, 10,
Tahtija ne zabija tricu. Počela je posljednja četvrtina turnira Basket for Kids u Pazinu finale Kastav Stoja. Uvjerljiva prednost za Stoju koju dječaci iz Kastva jako, jako teško mogu stići. Evo jedino možda na ovakav način dalekometni Ljubaša ima tricu je zabio Daniel Zuzić. Dobra obrana Erika Randića, kontra Pustahija i košte, bravo. 5-0 u 40 sekundi. Kastva, to je ono što im je bilo potrebno. I točan Vito Mlatac. Pustahija, prekršaj u obrani. Pustahija, trica, nije bilo dobro. Ivančić i posluđe prošle. Petar Ivančić, 43-28. Još jednom Mlatac, točan 17 razlike. Tu je priči ipak definitivno kraj na seriju 5-0 Kastva. Dječaci iz Pule su uzvratili serijom 6-0 koju prekida Pustahija upravo. Ivančić 47-30. Sada su se opustili i košarkaši Stoje. Lagano stižu do koševa, a realno ovo je za Kastav treća utakmica u vrlo kratkom vremenu. Imaju samo devetoricu igrača i umor je učinio svoje u svakom slučaju. Stoja. Dakle, Final Four za Hrvatsku odigrat će se u Zagrebu 25. ožujka u dvorani u Dubravi. Nastupit će na njemu Zadar, Zagreb, Vrijednostica Osijek i Stoja iz Pule.
nakon skoka u napadu Diego Sošić. Topča na drugoj strani Luka Nekić. 3 minute 20 sekundi je ostalo do kraja. Babin 52-34 protiv Kule. Stoja je bila uspješnija za 20 koševa razlike protiv Kostrene za 29 i bit će i protiv Kastva to uvjerljiva pobjeda sigurno između 15 i 20 razlike. Taj umor. No, bio je odličan Pustahija i protiv Pazina, pa i kada je Crikvenica stižala onih minus 18, Pustahija je preuzeo stvari svoje ruke. S minus 18 je Crikvenica stigla na samo minus 3. Da je izgubio taj doboj Kastav, ne bi ni igrao finale, već Pazin, s obzirom da je imao plus 32 kontra Crikvenice. Posljednje dvije minute pazinskog turnira Basket for Kids. U četvrtoj četvrtini 13-11 za Stoju. Oba puta točan. 90 sekundi do kraja. Trica ili ipak dvica za dva poena Roko Cetina. Broj 14, to je Jan Babin. Ima li koša? Ima, bravo. Erik Randić. Brojem 10 je Marin Rosanda. Kod bijelih, kod Stoje. Evo da, Rosanda. Pustahija, krasno odavanje iza leđa. Ima li Košane? Upropasti asistenciju Pustahija Erik Randić, ali kod Erika je osjetan umor. 23 sekunde do kraja. 54. 38. Trener Rusvić Stevica, trener Kastva, čestita svojim igračima na klupi, dali su zaista sve od sebe, ušli u finale, odigrali tri utakmice u kratkom vremenu i
zasluženo drugo mjesto, baš kao i što je Stoja. Apsolutno najbolja momčad na ovom turniru. Tri vrlo uvjerljive pobjede. Ali, s obzirom da sam imao prilike vidjeti sve te momčadi i u Splitu, i u Osijeku, i u Zagrebu, realno Stoja će teško do finala, ali vidjet ćemo. Zadar i vrijednosti s Osijek su svakako bolje, tu je i Zagreb, s kim god da bude igrala Stoja. Neće biti lako, ali to ne umanjuje njihov uspjeh. Zaslužili su sve ovo što su napravili u Pazinu. Na kraju 56-41 zaslužena pobjeda sastava iz Pule. Prvo mjesto su u Pazinu osvojili Petar Ivančić, Frane Pekica, Roko Cetina, Noel Brejčić, zatim Fran Čakarić, Vito Mlatac, Marin Rosanda, Diego Sošić, Andrej Kalinić, Mirko Šarac, Pino Cukerić, Jan Babin i Martin Banko, treneri Damir Pavletić i Kristijan Ivančić. Eto, cijenjeni gledatelji, toliko. Stoja 56, Kastav 41.